pred našim koalicijskim partnerima. Danas je bila prigoda da o tome razgovaramo sa sindikatima i poslodavcima. Tri su temeljna načela. Prvo je da zakon o trgovini bude reguliran na način da se načelno zabrani rad nedjeljom, no da se omogući rad nedjeljom u do 16 nedjelja u godini. Time vodimo računa o Hrvatskoj kao turističkoj zemlji, o gospodarstvu, pa na određeni način i dijelom potrošačkim navikama, a s druge strane ostvarujemo ipak u znatno većoj mjeri ravnotežu između poslovnog života i privatnog, odnosno obiteljskog života. Mi smatramo da je ovo potez koji je i u duhu naše tradicije i kulture i koji je dobar za nukleus hrvatskog društva, a to je hrvatska obitelj. I zato idemo sa ovim prijedlogom. Ono što će biti bitno da njegov sadržaj poštuje načelo razmjernosti, znamo rasprave koje su se vodile u ranim pokušajima, znamo kako su ti pokušaji završavali, stoga ovaj puta kroz vrlo temeljiti intenzivan dijalog želimo dobiti potporu za prijedlog koji je po našem mišljenju balansiraniji, primjereniji nego što su to bili različiti prijedlozi u prošlosti. Evo, to